neboderu Smogovaca u Zagrebu na 10. katu maleni vrt na malenom balkonu. Umjesto cvijeća začinsko bilje, a ljeti i povrće. Kada su balkonska vrata otvorena, cijeli stan arhitektice Tanje Her zamiriše na metvicu, kadulju, smilje, lavandu, ružmarin. I ne samo stan, nego i svaki novi dan. Ja tako zapravo taj period između sna i buđenja, onog buđenja kad vozite na 6000 okretaja, ovu tampon zonu njegujem i čuvam kao nešto svoje. Tad mi ne treba niko. Tad volim biti sama, sa biljkama. I meditirati, osluškivati vlastite misli i osjećaje, kaže Tanja. I sam grad s ovog balkona obrubljenog ljekovitim biljem izgleda drugačije, prijateljskije. Još ljetos iz ovih svjetnih posudica izvirivale su povrtnice. Najuspješnije su se pokazali rajčice. S njima najmanje posla, jedino što je za njih na ovoj južnoj strani, danas nema sunca, ali je previše sunca. I listići brzo otpadnu i oni zapravo ostanu kao nekakve grozdići da kad ga pogledate ne znate je li to neko crveno grožđe ili šta je to. Nema listića, samo su te nekakve grančice i dosta, dosta rodno bude. Rodna je i jesen kada Tanja sprema rasadnice za svoje prijatelje, a rad u vrtu, kaže, podsjeća na igre iz djetinjstva. Kad smo bili negdje 2-3 godine, igrali smo se u pjesku i ni za što nas nije bilo briga. E to je otprilike isti takav osjećaj. Sjedneš tu u svom dvorištu, igraš se sa zemljom, sa kanticama, sa dimije, lopaticom. Igraš se s vlastitim mislima, životnim spoznajama koje smiruju, baš kao čaj od metvice. Ono što je u prirodi jedino stalno, a to ja nisam izmislila, to smo učili iz filozofije, stalna je promjena i ništa nije vječno, ali se isto tako iznova budi. Pa onda kad to primijenite na život, ako vam je teško, ako je neki problem, znate da neće vječno trajati. Zato je Tanja naučila cijeniti male posebne trenutke života, male posebne rituale kao što je spremanje čaja iz vlastitog vrta. Ja sam rođena u Bosni, tamo to zovu čaj od nane, nije od metice. I to je bilo nešto onako meko u tom zvuku te nane, a čaj smiruje i on zaista je čaj koji smiruje. I grije. Iako je vani studeno i oblačno, još uvijek je Tanji posebna čarolija baš tu na balkonu pijuskati čaj u društvu svoje kćeri. Dok oko njih svoj život živi, a ljudski na toliko različitih načina začini ovo začinsko ljekovito bilje blizu oblaka.